Početak proteklog mjeseca bio je relativno optimističan. Investitori su obje ručke prihvatili scenarij brzog oporavka globalne ekonomije. Obveznice zemalja u regiji u koje fond ulaže rasle su zbog optimizma investitora da će manje razvijene zemlje Unije brže oporavljati od bogatih članica. I dionička tržišta krenula su u godinu s relativno brzim rastom. No, u drugoj polovici mjeseca, a posebno posljednjih dana u mjesecu, to se promijenilo i pozitivni mjesečni prinos se izbrisao. Naglašavali smo prethodnih mjeseci da su dužina i tijek pandemije najveći rizici koje vidimo za rast vrijednosti fonda u ovoj godini. Nažalost, u siječnju vijesti vezane za pandemije nisu donijele gotovo ništa pozitivno. Kasni se u proizvodnji cjepiva, većina zemalja dobiva manje cjepiva nego što se očekivalo, procjepljivanje ide sporije, a pojavili su se i novi, navodno opasni sojevi virusa i europske zemlje su se dodatno zatvarale i slično. Unatoč tome, ostajemo optimistični i držimo se i dalje našeg scenarija ubrzanog oporavka globalne ekonomije u 2021. godini. Mislimo da će labavi financijski uvjeti koji osiguravaju centralne banke biti vrlo povoljno okruženi za praktički sve vrste financijske imovine. Bilo je u siječnju pozitivnih vijesti. Američki predsjednik Biden kroz izbore u Georgiji dobio je većinu u Senatu, što će omogućiti veći fiskalni stimulans za američku ekonomiju. S druge strane, Johnson & Johnson su objavili rezultate studije za svoje COVID cjepivo, koje su doduše imale nižu efikasnost od drugih cjepiva, ali potrebno je samo jedna doza cjepiva za zaštitu. I dalje smo optimisti i planiramo povećavati našu relativnu izloženost regionalnim državnim obveznicama, odnosno na sigurnije državne obveznice eurozone. Jednako tako, dodatno ćemo blago povećavati našu izloženost dioničkim tržištima prema ciljanih 20% portfelja.